Pa gledajte, ajmo se prvo osvrnuti na ovu cijelu postizbornu raspravu koju moramo svesti u normalne i realne okvire. Prvo, hrvatski narod je kazao 17. travnja što misli o svim akterima koji su sudjelovani na tim izborima. Poruka ovih izbora da je naravno relativni pobjednik izbora Hrvatska demokratska zajednica sa našim partnerima. Taj rezultat je otprilike u okvirima onoga što je bilo prije 10, odnosno 8 godina, dakle prije ovog zadnjeg ciklusa. Imali smo prvi put 61, pa smo sastavili vladu drugi put 66, pa smo brzo sastavili vladu, sad imamo 61, pa ćemo opet sastaviti vladu. Vi ste vidjeli da sam ja nakon izbora bio i u Briselu na sastanku Europskog vijeća. Jučer sam imao jednu privatnu obavezu zbog smrtnog slučaja u obitelji. I od sutra, dakle od ponedjeljka, krećemo u daljne razgovore sa svima onima koji su spremni sukladno onom povjerenju koje su dobili od hrvatskih birača razgovarati s nama na formiranju nove vlade. Sastanak smo jedan već održali sa svim predstavnicima manjinskih zastupnika u Hrvatskom saboru. Oni temeljem suradnje koju imamo su itekako spremni tu suradnju nastaviti, a nastavit ćemo razgovore i sa drugim partnerima. Evo, razgovaramo i s njima, postoje već kontakti i razgovarat ćemo ovoga tjedna. Jeste spremni udovoljiti njihovom zahtjevu koji čini se glavni zahtjev, zapravo bez toga ne idu, a to je da se ide bez SDSS-a? Nikakvi još razgovori o bilo kakvim zahtjevima nisu počeli. Kada budemo sjeli za stol, tada ćemo vidjeti, tako da sve ove špekulacije koje čitamo u medijima, ovo ministarstvo, ovaj uvjet, onaj uvjet, to sve ljudi izmišljaju, spinaju, puštaju, nikakvih razgovora sadržajnih između dviju stranaka, u tom pogledu još nije ni bilo.